Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu panoramu Zagrebačke županije. Ostanite i danas s nama i pogledajte što smo vam pripremili. Svečanom sjednicom općina Gradec obilježila je Dan općine. Općina Gradec uz blagdan uzvišenja Svetog križa bogatim programom, svetom misom, svečanom sjednicom općinskog vijeća i dodjelom priznanja obilježila je Dan općine i 26. obljetnicu postojanja. Danas je zapravo nama najsvečaniji dan u općini Gradec, tog razloga što smo odabrali davnih 93. godine da dan općine bude zapravo blagdan uzvišenja Svetog križa, dakle Svetog križeva u općini Gradec. I kao što sam rekla, najsvečaniji je dan kada svetkuju svi. Od 2013. godine, kada smo promijenili vlast ovdje i došli kao nezavisni na vlast u općinu Gradec, odlučili smo da to zapravo slave svi ljudi. Jer najgore je kad par ljudi ode jesti i piti, a ostatak ne. Dan općine se zove zato što je to dan svakog stanovnika općine Gradec. Mene iznimno to raduje što su se ljudi svekolikih profila odazvali i rekli da mi želimo sudjelovati. A to možete vidjeti i iz popunjenosti samog centra, koliko se ljudi odazvalo, koliko ljudi dođe, a isto tako ovdje kod nas djeluju sve udruge. Dakle, svi mjesni odbori, njih je 12 na području općine Gradec, 20 je naselja, dakle 12 je mjesnih odbora, 11 je dobrovoljnih vatrogasnih društava, vatrogasna zajednica, mnoštvo udruga, savjet mladih, svi oni koji žele potkrijepiti što boljem razvoju općine Gradec. I danas su se svi odazvali, svi su ovdje, svi peku, kuhaju, gastro žici će biti razno raznih okusa i nadam se da narodno veselje bude potrajalo duboko u noć. Ovom prigodom željela bih zahvaliti svima koji su dali obola u ovaj naš prekrasni svečani dan. Svi oni koji će danas sudjelovati na bilo koji način, svima se od srca zahvaljujem. Zajedništvo o kojem govori načelnica općine vidjeli smo na svakom dijelu proslave, od svečane svete mise koju je predvodio župnik velečasni Stjepan Matojić, pa sve do svečane sjednice i bogate ponude pod čatorom gdje je održano druženje mještana i narodno veselje. Kuhamo kotlovinu i zapečeni grah. Koliko porcija? Pa jedno 30-40. Kuha se paprikaš od svinjetine. Što ste unutra stavili sve? Pa svinjetinu, luk, začine, sve po domaći, nema kemije. Kuhamo 3 kotla srnećeg paprikaša. To će biti negdje otprilike 200 porcija, pa nadam se da svima će biti na slast. Što ste vi osobno ispekli? Ja sam osobno ispekla roladu po receptu moje pokojne majke. Ispekla sam orehnjaču isto od njezin recept i jedan štrucel sa orasima, pekmezom domaćim, to je više suhi kolač. Vidimo da je stol prepun finih kolača. Što se sve tu može naći? Pa tu se može naći mađarica, pa druga vrsta mađarice, bučnica, bijela pita. I to će se sve prodati? Mi to ne prodajemo, mi to dijelimo. Znači to je gratis? Gratis za dan općine. Naši domaći kolači koji su spremale naše vrijedne domaćice i mještanke i to. Koliko vrsta kolača? Ima jedno 20-ak, ako ne više. Vi ste pripremili torte? Torte, 2 torte od graha i pere. Glavnina je na peri. Koliko vas ima u društvu? A oko 50-ak članova. Dobre. Zajedno sa folklorašima, ali ne učestvuju svi baš u izradi. Mislim, općenito, imamo dosta i male djece. Žene su pripremile kolače, kiflice, znači ima i nešto suhih proizvoda. Uglavnom, znači sve domaćice su se potrudile da predstave naš kraj. Evo ima breskvica, znači suhi kolača. Evo da iskoristimo, vi ste članica DVD-a Repinec. Malo recite koliko je brojite članova i... Pa evo brojimo, znači 55 članova, od toga znači imamo djecu, mladež, to nas bazira neki 20-ak. Tu ima odrasla A i B grupa,
Znači to je još 20 ljudi i potpomagajući članovi, evo baziramo se na natjecanja, na manifestacije koje su u našem kraju, pomažemo znači u sve mogućim oblicima, ne samo što se tiče požara i poplava, nego evo i za takve manifestacije stojimo uvijek na raspolaganju i volimo pomoć. Mi standardno radimo drvene igračke i sada smo radili tehniku dekopaž na kutijama drvenim. Izlažemo lutku Milku koja je sa motivima našeg gradiškog kraja. Znači štikana nošnja, izlažemo ukrasne tegle, autiće, izlažemo iveka, znači igračku iveka koji je napraven od prirodnog materijala, znači od drva, učenički rad sve. Na svečanoj sjednici brojne goste i uzvanike pozdravila je predsjednica općinskog vijeća Gordana Ivačin, a o razvoju i planovima općine Gradec govorila je načelnica općine Ljubica Ambrušec. Među najvažnijim projektima svakako je trenutna izgradnja dječjeg vrtića. On je sada, kao što i vidite ovdje ispred nas, u velikom jeku izgradnje i ja se nadam da će već ove godine on biti generalno pripremljen i sa svojim gotovim radovima, dakle što se tiče same izgradnje. Naravno, iduće godine nas čeka jedan isto tako mukotrpan posao kad da dobijemo sve moguće dozvole kako bi taj vrtić, ja se evo toplo nadam i ovom prilikom kažem, sljedeće godine za dan općine, za našu svečanu proslavu, on bio zapravo i otvoren i da će se već čuti prvi smijeh djece u našem vrtiću. Kad govorimo o vrtiću, koliko je kapaciteta za smještaj djece? On je inače po projektu oko 86 djece, ali naravno u njega će moći ući 100 djece. On je inače polumontažnog karaktera, ali će biti najmoderniji vrtić u Hrvatskoj. Sredstva su osigurana? Sredstva su osigurana sa strane Ministarstva regionalnog razvoja. To smo išli iz mjere 7, odnosno podmjera 7.4, naravno koja je živjela pred 5 godina, ali eto hvala Bogu mi smo uspjeli dobiti novce prošle godine i dakle on je 9.200.000, no međutim mi smo dobili opravdanih troškova 7.400. Naravno da je ova domaća komponenta nama izuzetno veliki problem, ali Bogu hvala mi smo to osigurali i sve je spremno za završetak i otvaranje vrtića. Drugi veliki projekt od blizu 2 milijuna kuna je projekt New Light, s kojim je izmijenjena javna rasvjeta. Promijenili smo dakle sve lampe u LED lampe i mogu vam reći da je stanovništvo iznimno zadovoljno i da se Gradec itekako dobro svijetli. Ne samo Gradec, kažem, nego i 20 okolnih naselja. To je bio isto jedan veliki projekt koji je iziskivao iznimno puno i financijskih sredstava, a isto tako i dobre volje za izvesti cijeli projekt. Načelnica je podsjetila i na početak radova regionalnog vodoopskrbnog sustava Zagreb Istok, od kojeg se u općini Gradec puno očekuje. To je jedna stvar, dakle da svaka kuća ima vodu i kasnije naravno i kanalizaciju koja nas pati i koja nam je trenutno isto veliki problem, ali eto ja se nadam da će zaista ruralni prostor živjeti onako kako to i urbani živi. Spomenula je još neke od projekata i redovnih aktivnosti u općini. Dakle, krenut ćemo sa Zagrebačkom županijom, odnosno županijskom upravom za ceste i županijskim cestama sa izvođenjem asfalta na određenim dionicama koje su ove godine bile stavljene u projekt. Dakle, to je ta komunalna infrastruktura, a naravno popratne ove, ja bih to tako rekla, koje se odnose na uređenje svih domova, na uređenje, eto, trenutno uređujemo lovačku kućicu, tako da i naši lovci imaju zakonsku zadovoljenu regulativu, a ne samo to, nego da i oni bolje i sretnije žive u našem kraju. Dakle, skrbimo o svim udrugama, skrbimo o vatrogascima, skrbimo o vatrogasnoj zajednici našoj, dakle, skrbimo za sve ono što zapravo postoji, pa i o župi, evo danas je i dan župe, dakle, suradnja sa svećenikom, sa školom. Općina je tako ove godine učenicima donirala bilježnice i to sa hrvatskim motivima. Obzirom da, Bogu hvala, je država omogućila udžbenike svoj djeci i što me iznimno raduje s tog razloga što su sva djeca jednaka. Dakle, nisu samo zagrebačka djeca dobila ove godine udžbenike, nego su dobila sva djeca na nivou Republike Hrvatske. To me posebno veseli i sada naravno, obzirom
obzirom da je tu uskočila i županija sa sredstvima za radne bilježnice i mi jednim dijelom. Dakle, ostalo nam je to u budžetu, a kako mi skrbimo o mladima, djeci i o našoj školici, mi smo ove godine namjerno išli sa hrvatskim motivima, jer jako me užasava kad djeca kupuju bilježnice u koje pišu sve sa nekakvim stranim motivima. Ja sam uvijek inicijator toga da djeca što više uče jezik, što više jezika stranih, no međutim mislim da moramo i njegovati naše hrvatsko. Iz tog razloga smo svoj djeci, dakle iz svih 4 područne škole na našoj općini i matičnoj školi, školi Gradec, donirali iz proračuna ovog koji je bio predviđen za udžbenike, jer smo tako izglasali na našem općinskom vijeću. Mislim da smo jedini u Hrvatskoj i to pogotovo s hrvatskim motivima. Na svečanoj sjednici dodijeljene su brojne nagrade i priznanja. Na svečanoj sjednici Smiljka Bencet-Jagarić, popularna Regica, i Martin Sagner-Dudek, poznati kazališni, televizijski i filmski glumac, proglašeni su počasnim građanima općine Gradec. Zapravo je veliko iznenađenje, jer ja dugo vremena nisam imala nikakve veze sa ovim krajem. Jedino što sam u intervjuima znala spominjati da mi je otac Luka iz Gradečkog Pavlovca. Tako da, mislim, ovo me je ugodno iznenadilo i naravno počašćena sam. I vas pamtimo po briljantnoj ulozi Regice. Da. Da, to me je obilježilo, to je ono što se veli za navek. Najljepše je kad te domovina počasti, a ja sam, tako reći, rođen iz tog kraja. Ne možemo zaboraviti Dudeka, kako se nosite dan danas s tom još ulogom? Ne možete zaboraviti samo zato jer sam ja trodimenzionalan, a Dudek je bil na televiziji dvodimenzionalan. A to je razlika između kazališta i filma. A ja sam još uvijek kazališni glumac. Hvala vam lijepo, čestitke na nagradi i evo naši Dudek i Regica. Hvala. Nagradu za životno djelo primila je Jadranka Vuković, učiteljica razredne nastave u osnovnoj školi Gradec, koja je u 40 godina uspješnog rada odgojila brojne generacije mladih ljudi. Pa bilo je teških trenutaka, bilo je lijepih trenutaka, ali moram reći da je sve jako brzo prošlo. Najviše mi ostaje u sjećanju što sam 4 puta s učenicima bila na državnoj smotri Lidrano. To su Mislav Sentić, koji je bio sa mnom u Dubrovniku i Novigradu, Ivana Ambrušec, koja je bila sa mnom u Puli, i Demjan Kalinski u Šibeniku. Dodijeljene su i brojne druge nagrade. Zahvalnice općine primili su Željko Tkalec i Mladen Kušić. Dobitnici godišnjih nagrada su učenici Sara Lohnicki, Luka Tutić, Ema Humljanec, Helena Glogoški, Tena Kalinski, Matej Mihalic, Marinela Mesar, Marina i Helena Hedl, Vanesa Škrljac, Ivano Kovačić i Marino Kovačić, članice plesne skupine Lana i Luka Blažević. Godišnje nagrade dobila je ženska ekipa DVD-a Repinec, streljački klub Trap Gradec i tamburaški orkestar izvornog folklornog društva Ogranak seljačke sloge Gradečki Pavlovec. Na svečanoj sjednici izveden je prigodan program, a najviše pljeska dobili su članovi kulturno-umjetničkog društva Gruntovec, koji su oživjeli legendarne likove Dudeka, Regice, Cinobera i Presvetlog, aktualizirajući njihov način razmišljanja kroz nove, moderne priče. Stanovnicima općine Gradec dan općine čestitali su i brojni gosti, između ostalih Tomislav Panenić i predsjednik Skupštine Zagrebačke županije Damir Mikuljan. Lijepo je biti ovdje u Gradecu, posebno ispred ovog objekta u kojem to slavimo. Ovo je potpuno nova izgrađena osnovna škola. Oko 30 milijuna kuna je to ulaganje iz Zagrebačke županije. Ukupno kroz ovo cijeli period u općinu Gradec smo uložili oko 47 milijuna kuna. To je zapravo dokaz i pravi put i znak da radimo zajednički, da radimo
u suglasju i da nam je bitno, doista nam je bitno svaki dio Zagrebačke županije, svaki kutak Zagrebačke županije i razvoju smo takvome i u cijelosti posvećeni. Bićemo tako i da, dalje. Naravno, ovdje je agilna načelnica, gospođa Ljubica Brušec, koja je ujedno i potpredsjednica Županijske skupštine. Ja ovdje vidim odgovornost za stvarne potrebe ljudi, ali i čitam povjerenje koje ova vlast ima. Nadam se da će tako biti i dalje. Tako da je meni bilo zadovoljstvo opet ovdje biti, ne samo sa načelnicom, njenim timom, nego i sa ljudima koji ovdje svi vrijedno rade da bi postigli ono što svi žele. To je jednu zajednicu koja zajedno diše, koja se razvija, koja teži da bude, ne da ide prema Uniji, nego da bude upravo Europska unija u malome ovdje i da pokaže mi možemo biti najbolji primjer kako se radom postižu rezultati i da evo, sve ove godine kako je načelnica ovdje, ništa loše ne čujemo u nekoj općini. Mislim da je to pohvala za cijeli njen tim i ja želim njoj i svima stanovnicima općine Gradec sretan dan općine i sveti blagdan ono koji je danas slavi. Poštovani gledatelji, bilo je to sve iz općine Gradec. Hvala što ste bili danas s nama i gledajte nas ponovno sljedeće srijede u 17 sati. A do tada, doviđenja.